Motivira me osjećaj građanske odgovornosti da učestvujem u kreiranju i u kreiranju i odlučivanju o važnim aspektima života u zajednici kao zdravstvenog radnika, dakle, jer smatram da je posao zdravstvenog profesionalca odgovoran posao. Motivira me unapređenje, aktivnosti unapređenja zdravlja, kvaliteta zdravstvenih usluga i postizanje većeg stepena zadovoljstva korisnika i davaoca zdravstvenih usluga. Postoje žene koje se danas nalaze na vrlo važnim i odgovornim funkcijama. Pritom postoje žene, dakle, koje su isto tako jako odgovorne i uspješne u svome poslu, međutim nailaze na brojne prepreke i predrasude i na taj način ne mogu dovoljno iskazati svoje kreativnosti. I postoje naravno žene koje jednostavno iz pretjerane skromnosti ne žele se javno eksponirati, ali ono što jeste, dakle, zajedničko za sve jeste to da jednostavno nisu ni jedne, ni druge, ni treće dovoljno medijski ili bilo kako u društvu afirmisane. Žene trebaju preuzeti inicijativu za svoju afirmaciju i izgradnju mjesta i uloge u životu i u društvu. Mislim da barijere i nesuglasice među ljudima nastaju kao posljedica nedovoljne komunikacije i razmjene informacija, odnosno dijaloga. Sve prepreke se mogu prevazići lijepom riječu i osmijehom na licu. Mladi ljudi zapravo cijeli svoj život u suštini, dakle, trebamo gledati kao put uspjeha, a ne kao put ka uspjehu. Vrlo je bitno, dakle, da u suštini vjerujem, dakle, u mlade ljude Bosne i Hercegovine. Vjerujem da znaju napraviti prave izbore u životu i trebaju biti jako ustrajni, hrabri i boriti se za svoj cilj. Rezultati će doći.